Ja bi se samo nadovezao nešto što je Mišo rekao malo prije i spomenuo je da, to me ugodno iznenadilo, a to sam čuo također i ja, da Hrvatska, još točnije Zagreb, postaje jedan centar kršćanski za cijelu Europu i to je istina. Tko god ide malo izvan Hrvatske u Europi će vidjeti da Europa je postala jedna stara žena, neplodna. I nešto se u Hrvatskoj događa, posebno u Zagrebu. Mi Salezijanci to osjećamo zato što Bog nas je blagoslovio sa zvanjima. Vidimo svugdje po Zagrebu, crkve su pune, puno mladih. I često nas pitaju šta se to događa. Ja sam prošle godine bio u Rimu na jednoj konferenciji, pitali su mene osobno kako to da u Hrvatskoj se događa takva duhovna renesansa. I oni su očekivali da imamo neke programe, ja sam rekao, i to je istina, zbog krvi mučenika. Dakle, ljudi, ako niste znali, od Drugog svjetskog rata na ovamo, 663 svećenika, redovnika je ubijeno. Ja ne brojim naše djedove, koji nisu bili svećenici, uključujući i moj djed. Znate vi koliko je to krvi? I možda nisu svi bili sveci, ali ono što oni jesu bili, oni su bili spremni u jednom trenutku reći da se isplati za nešto ili za nekoga umrijeti i radije umro nego činio kompromis. I ljudi, ja sam uvjeren da sve blagodati koje mi imamo danas u Hrvatskoj je zbog njih. To nije vidljivo možda, a to je istina.